Pozdrav svima. Moje ime je Dino Debona, a tema ove lekcije je vid kod čovjeka. Tijekom ove lekcije podsjetit ćemo se temeljnog principa funkcioniranja osjetila vida i primijeniti ga kod čovjeka. Upoznat ćemo se sa građom čovjekovog vidnog aparata, odnosno oka, i sa funkcijom svakog dijela oka. Zatim ćemo ući u oko i upoznati se s dijelovima ključne strukture u oku mrežnice, a to je važno da bi na kraju lekcije mogli, odnosno znali objasniti kako nastaje slika koju trenutno percipiramo. Za ovu lekciju pripremite bilježnicu, ravnalo za crtanje tablice, olovku i obavezno bojce koje će nam biti potrebne za crtanje oka. Pripremite i prazan papir na kojem ćete izvršiti jedan mali praktični zadatak. Dovoljan jedan komad papira, po mogućnosti bez crta. Podsjetimo se da osjetilima registriramo informacije iz okoline i na temelju reakcija konstruiramo određeno ponašanje. Osjetilom vida iz okoline primamo informacije u obliku svjetlosnog podražaja, nakon čega stvaramo sliku. Da bi osjetilo apsorbiralo svjetlost, potreban je fotoreceptor koji sadrži neki pigment. Pigmenti fotoreceptora osjetljivi su i različito se podražuju ovisno o intenzitetu i boji svjetlosti. Međutim, sama apsorpcija svjetlosti je beskorisna ako fotoreceptor ne stvori osjet u obliku električnog impulsa koji se može provoditi dalje i na kraju stvarati sliku. Koji organski sustav prenosi električne impulse? Naravno, živčani sustav. On ne samo da prenosi impulse, već je odgovoran za stvaranje slike koju percipiramo, tako da su vid i sva ostala osjetila zapravo nastavci živčanog sustava koji ostvaruju vezu s našom okolinom. Sada ćemo se upoznati sa građom oka i funkcijom njegovih dijelova, odnosno struktura u sastavu oka. Za to u bilježnice na čistoj cijeloj stranici izradite tablicu na sljedeći način. U naslovni red prvog stupca upišite organ. U naslovni dio drugog stupca upišite element, odnosno struktura, a u naslovni dio trećeg stupca, kojeg ostavite malo, odnosno dovoljno široko, upišite funkcija, odnosno funkcije. Kako bi trebali izgledati tablica, predočeno je na ovoj slici desno. Dakle, pauzirajte video, nacrtajte tablicu i upišite pojmove. Kako ću na sljedećem slajdu pokazivati dio po dio građu oka, tako ga vi crtajte u bilježnici i koristite se bojcama, a usporedno upisujte funkcije koje ću govoriti u ovu nacrtanu tablicu. Vidni aparat čovjeka je oko. Dakle, oko je organ kojim gledamo. Započet ćemo sa dijelovima očne jabučice. Prvi, vanjski dio očne jabučice čini bjeloočnica. Pauzirajte video i nacrtajte bjeloočnicu. Funkcija bjeloočnice je da štiti oko poput omotača. Dakle, možete opet pauzirati video i napisati pod funkcije bjeloočnice da štiti oko poput omotača. I tako za svaki dio ljudskog oka. Bjeloočnica ima dva otvora. Na stražnji otvor nastavlja se vidni živac. Pauzirajte video opet i nastavljajte vidni živac. Funkcija vidnog živca je da provodi nastale električne signale do velikog mozga. Koliko imamo vidnih živaca? Imamo ih dva, jer imamo dva oka. Na prednjem otvoru bjeloočnice nalazi se ispupčena i prozirna rožnica ili kornea. Nacrtajte rožnicu. Zašto je rožnica prozirna? Uloga rožnice je da propušta svjetlost, a istovremeno štiti zjenicu. Sljedeći sloj ispod bjeloočnice je žilnica. Nacrtajte žilnicu i obojte ju crvenom bojom. Žilnicu čine razgranate krvne žile. Krvne žile razgranjuju se i ulaze u oko u mjestu gdje i vidni živac ulazi u oko. Koja bi bila uloga žilnice? Krvnim žilama žilnice cirkulira krv koja opskrbljuje dijelove oka i njihova tkiva hranidbenim tvarima i kisikom. U prednjem dijelu oka ispred žilnice nastavlja se šarenica koja omeđuje prostor iza rožnice, odnosno zjenicu.
Nacrtajte šarenicu i označite zjenicu. Šarenica je dobila ime jer je različito obojena kod ljudi. Njezina uloga je da stezanjem i opuštanjem kontrolira širinu otvora, odnosno širinu zjenice. Treći sloj ispred žilnice čini mrežnica ili retina. Nacrtajte mrežnicu. Mrežnicu čine fotoreceptorske stanice, štapići i čunjići, koji su poredani tako da površina mrežnice nalikuje na stanice, na, da površina mrežnice nalikuje na mrežu. Na linku možete vidjeti kako izgleda površina mrežnice miša. Na mrežnici se nalaze dva mjesta, to jest dvije točke, žuta pjega i slijepa pjega. Ucrtajte na mrežnici žutu i slijepu pjegu. Žuta pjega se nalazi na otprilike u ravnini otvora zjenice i to je mjesto najveće koncentracije fotoreceptora po jedinici površine. Tamo su fotoreceptori najgušće raspoređeni. Slijepa pjega se nalazi na mjestu gdje vidni živac izlazi iz oka i to je mjesto gdje fotoreceptorska stanica gotovo i nema. Što mislite, na kojem mjestu mrežnice nastaje najoštriji i najjasniji vid, a na kojem ga uopće nema? Najoštriji i najjasniji vid nastaje u žutoj pjegi, a slike nema na mjestu slijepe pjege. Ispred mrežnice, a iza zjenice nalazi se leća, koju učvršćuju ciciljarni mišići. Nacrtajte leću i ciciljarne mišiće. Kao i staklene leće, očna leća ima funkciju loma svjetlosti koja ulazi u oko i fokusiranja zraka u mjesto na mrežnici najoštrijeg vida u žutu pjegu. Kakva slika nastaje na žutoj pjegi? Kao što je prikazano, umanjena i obrnuta. Okom dakako možemo izoštravati sliku različitih predmeta na različitim daljinama. Pri tome, fokus zraka svjetlosti koje lomi leća pada ispred ili iza slijepe pjege, to jest mrežnice. Za razliku od staklenih leća, očna leća je elastična i može mijenjati svoj oblik zahvaljujući ciljarnim mišićima. Mijenjanje oblika leće radi izoštravanja slike na različitim udaljenostima zove se akomodacija oka. Oko je ispunjeno staklovinom. Označite staklovinu na crtežu. To je prozirna, želatinasta tvar ispred leće. Osim što propušta svjetlost, staklovina je u oku pod određenim pozitivnim tlakom koji održava opstojnost oka, da oko ne bi kolabiralo. Ispred leće, a iza rožnice, nalazi se prostor ispunjen očnom vodicom. Označite očnu vodicu na crtežu. Rožnica je živo tkivo koje se sastoji od kolagenskih slojeva i kojoj je potrebna hrana. Primarna uloga očne vodice je da difuzijom opskrbljuje rožnicu i hranidbenim tvarima. Zašto se rožnica ne opskrbljuje krvlju kao ostala očna tkiva? Rožnica propušta svjetlost i ona mora biti prozirna. Kada bi bila prokrvljena, svjetlost ne bi mogla nesmetano prolaziti kroz crveno bojnu krv i imali bi poteškoća u gledanju. Tomu služi prozirna očna vodica. Prisjetimo se. Jedna od uloga fotoreceptora je pretvorba apsorbirane svjetlosti u električni signal. Iz svakog fotoreceptora na mrežnici, iz svakog štapića i čunjića, izlazi tanko živčano vlakno koje putuje iz očne jabučice. Sva vlakna fotoreceptora iz očne jabučice isprepliču se i čine vidni živac koji putuje prema velikom mozgu. A put završava u zatiljnoj kori velikog mozga gdje nastaje slika koju percipiramo, znači koju vidimo. Gdje je u stvari i centar za vid. Pomoćni dijelovi oka su sve one strukture koje pomažu u funkcioniranju oka, a nisu dio istog. Pogledajte se u zrcalo i pokušajte nabrojati pomoćne dijelove oka i njegove funkcije. Slobodno pauzirajte video. U zrcalo ste mogli prepoznati trepavice koje onemogućuju upad krupnih čestica i prašine u oko.
Zatim obrve koje sprečavaju cijeđenje znoja s čela u oko. Ove funkcije koje ja čitam slobodno možete upisati na kraju tablice koju ste nacrtali u bilježnici. Tu su gornji i donji kapak čije kretnje podmazuju oko tako da ono ostaje navlaženo. Ono što ne možemo vidjeti su sluzne žlijezde koje proizvode sluz prije nego ih kapci razmažu po oku. Zatim sluzno-nosni kanal koji odvodi višak suza u nosnu šupljinu. Zbog tog sluzno-nosnog kanala je zapravo, on je zapravo razlog zašto nam uvijek curi nos kada plačemo ili nam zbog nekog razloga jako suze oči. Mišići pokretači oka nam zapravo omogućuju gibanje oka. Njih također ne vidimo. Sada izvedite jedan mali, kratki, simpatični i praktični zadatak, a to je da na komad papira, po mogućnosti čistog bijelog bez crta, nacrtate motiv križića i točkice jednog od drugog udaljeno 20 cm, kao što je prikazano dolje desno. Taj komad papira zlijepite na zid ili na neku drugu površinu. Zatim stanite uspravno, otprilike pola metra ispred papira na zidu, pokrite lijevo oko rukom i fokusirajte pogled desnim okom prema križiću. Dakle, mi kad fokusiramo pogled na neku stvar, mi sa perifernim vidom vidimo sve okolo, vidimo još dodatni vidokrug i imamo zbog perifernog vida. Ovo je važno da kad usmjerite desno oko, kad usmjerite pogled desnim okom prema križiću, vi perifernim vidom promatrajte točkicu, ali ne skidajte, ne skrećite pogled s križića i polako se približavajte prema križiću. Pritom će se nešto dogoditi sa točkicom koju promatrate, zapravo ponovite taj praktični rad, sad obrnuto, dakle pokrite desno oko rukom, a sa lijevom fokusirajte pogled, s lijevim okom fokusirajte pogled prema točkici, promatrajući perifernim vidom križić i ponovno se približavajte i zabilježite promjene. Zatim opet ponovite cijeli taj postupak, samo nemojte prekrivati oko, već jednim okom fokusirajte pogled na jedan element, a promatrajte perifernim vidom drugi i zapišite opažanja. Zatim odgovorite na pitanja. U jednom trenutku, dok ste se približavali papiru s prvim motivom, opazili ste da perifernim vidom više ne vidite drugi motiv. Tim pokusom ste dokazali slijepu pjegu. Mjesto u kojem fotoreceptora nema. Je li nastupila promjena kad ste promatrali motiv sa oba oka? Pa nije, jer u trenutku kada se motiv preklopi s mjestom slijepe pjege jednog oka, drugo oko taj motiv vidi. Pa zapravo slika neće nestati ako s oba oka fokusiramo pogled na jedan motiv, a perifernim vidom promatramo drugi. Ova slika prikazuje fotografiju osvjetljene mrežnice unutar oka. Možete li prepoznati žutu i slijepu pjegu na ovoj fotografiji mrežnice? Ako ste žutu mrlju na fotografiji prepoznali kao žutu pjegu, pogriješili ste. Nemojte da vas zavara naziv žuta pjega. Žuta pjega na fotografiji je u stvari zatamljeno mjesto na mrežnici, jer su tamo najgušće raspoređene fotoreceptorske stanice koje sadrže neki obojeni pigment. A žuta mrlja, ova na fotografiji, je u stvari slijepa pjega, to jest mjesto ulaska vidnog živca u očnu jabučicu. Prisjetimo se kada ste crtali sliku oka. Krvne žile se razgranjuju i ulaze u oko, odnosno žilnica, ulazi u oko u mjesto gdje je vidni živac ulazi u oko. A to je na fotografiji upravo na ovom mjestu žute mrlje. Slika desno prikazuje histološki preparat poprečnog presjeka mrežnice. Prvo što opažamo je da je mrežnica višeslojna struktura. Prepoznate li pigmentni sloj na poprečnom presjeku mrežnice? Na samom dnu mrežnice nalazi se pigmentni sloj crnog melanina, koji je na histološkom preparatu obojen ovako tamno crveno. Pigment melanin ima funkciju apsorpcije svjetlosti, ali ne radi stvaranja impulsa, već radi sprečavanja refleksije, odnosno odbijanja svjetlosti unutar oka, pri čemu bi se onda te reflektirane zrake svjetlosti podražile druga mjesta na mrežnici i nastala bi konfuzija u oku.
I na kraju, konfuzija u slici koju vidimo na kraju. Zbog melanina je zjenica crne boje. Iza sloja melanina, kao što vidite, znači ispod sloja melanina, nalazi se žilnica. Na preparatu ste je mogli prepoznati po zaostalim eritrocitima i krvnim žilama. Ispred sloja melanina nalazi se sloj sa fotoreceptorskim stanicama, štapićima i čunjićima. Prisjetimo se još jednom. Fotoreceptori sadrže pigment koji apsorbira svjetlost i nastalu reakciju pretvara u električni impuls. Pigment pomoću kojeg štapići čunjići apsorbiraju svjetlost je rodopsin. Znači ne melanin zbog kojeg je crna naša zjenica, već rodopsin. Rodopsin je za razliku od melanina fotopigment, a sintetizira se od vitamina A. U stanicama fotoreceptora zbivaju se mnoge biokemijske reakcije koje rezultiraju stvaranjem električnog impulsa koji se onda dalje prosljeđuje vlaknima prema vidnom živcu. Za one koje zanima kako nastaje električni impuls u štapićima i čunjićima, objašnjenje mogu pronaći u ovom videu. Fotoreceptori kod čovjeka su štapići i čunjići. Štapići su osjetljivi na intenzitet svjetlosti i kažemo da njima gledamo noću, odnosno kad nema dovoljno svjetlosti. U takvim uvjetima, dakle zatamljenim uvjetima, zamislite su u nekoj zatamljenoj prostoriji, u zatamljenoj prostoriji teško raspoznajemo boje, a štapići nam omogućuju da na temelju različitog intenziteta osvjetljenja predmeta u tom zatamljenom prostoru dobro uočavamo obrise tih predmeta kako bi ih mogli barem malo uočiti tako da bi se mogli, ne znam, nesmetano kretati kroz prostoriju bez da se spotičemo o njih. Štapića u mrežnici imamo 20 puta više od čunjića, gotovo 120 milijuna. S druge strane, čunjićima gledamo danju, kad imamo dovoljno svjetlosti, pri čemu možemo i razlikovati boje. Sad je pitanje kako. Kako možemo vidjeti zapravo, na kraju percipirati različite boje. Čunjići funkcioniraju kao RGB model, kakav recimo imaju i televizori. Dakle, u našoj retini, u našoj mrežnici, razlikujemo tri tipa čunjića. Plave, zelene i crvene, koji se različito podražuju, odnosno različito apsorbiraju svjetlost, ovisno koja frekvencija ili boja svjetlosti padne na njih, odnosno koja boja svjetlosti ih podraži. Isto tako i u ekranu televizora se nalaze tri vrste piksela. Nalaze se plavi, crveni i zeleni pikseli. E sad se postavlja pitanje kako televizor prikazuje ljubičastu boju. Televizor prikazuje ljubičastu boju tako da kombinira plave i crvene sitne piksele kako bi dobio određenu nijansu ljubičaste boje. E, upravo na sličan način funkcioniraju i čunjići u mrežnici. Kada promatramo ljubičasti predmet, ljubičasta svjetlost koja se odbija od tog predmeta ulazi u naše oko i pada na mrežnicu. Koji čunjići će se podražiti? Plavi i crveni. Informacija će doći do kore zatimnog režnja velikog mozga u kojem će nastati slika predmeta ljubičaste boje i na kraju ćemo tako ljubičastu boju i percipirati. Čunjići imamo 20 puta manje od štapića, gotovo negdje 6 milijuna, a najviše se koristimo upravo njima. Zašto? Razlog moramo potražiti daleko u prošlost, u mezozoiku, u početku razvoja sisavaca. Sisavci su najvećem dijelu mezozoika bili potisnute od strane dinosaura i ostalih velikih gmazova. Bili su aktivni noću i najviše su se koristili noćnim vidom, odnosno štapićima. Građa mrežnice ostala je više manje ista kod svih sisavaca i do danas, pa tako i kod nas. I na kraju imamo nekoliko zadataka za ponavljanje. Prvi zadatak, pokušajte obrazložiti tvrdnju, očima gledamo, a mozgom vidimo. Oči su alat kojim fokusiramo, lomimo, kao što recimo leća, provodimo pomoću rožnice, staklovine i na kraju na mrežnici registriramo svjetlost. A slika koju percipiramo nastaje u zrateljnom mrežnju velikog mozga. Tamo mozak sve informacije, sve impulse dospjele iz oka pretvara u ono što u stvari vidimo.
Drugi zadatak je albinizam je nesposobnost organizma da stvara pigment melanin. Objasni kako posljedicu ostavlja nedostatak melanina na vid albino osobe. Vidjeli smo na onom histološkom preparatu da se melanin nalazi u donjem sloju mrežnice i njegova je uloga apsorpcija viška svjetlosti, kako se svjetlost ne bi reflektirala, odbila i podražila neki drugi dio mrežnice u oku, pri čemu bi u konačnoj slici nastala konfuzija. Kod albino osoba dogodilo bi se upravo to i zbog toga albino osobe imaju poteškoća u gledanju. Zadatak treći. Na primjeru fotoaparata povežite pojmove i objasnite nastanak slike u oku čovjeka. Dakle, zamislite da fotoaparat predstavlja osjetilo vida i onda dijelove fotoaparata probajte povezati sa dijelovima našeg oka u smislu sličnosti njihovih funkcija. Kako bi to trebalo biti povezano? Znači, fotoaparat bi trebao biti povezan sa okom i sa mozgom, objektiv sa lećom, blenda sa šarenicom, zaslon sa zrakljenim mrežnjem velikog mozga i senzor sa mrežnicom. Dakle, fotoaparat predstavlja oko jer funkcionira zapravo na sličan način kao oko. Na prvoj strani fotoaparata, kao na slici desno, možemo vidjeti objektiv. To je skupina staklenih leća kojima, kad se služimo fotoaparatom, kad nešto slikamo, mi zapravo pomoću objektiva izoštravamo sliku kao što to radi leća u oku čovjeka. Tu se nalazi blenda koja regulira upad svjetlosti, kao što to upravo radi i šarenica u našem oku, kojom, znači, koja u stvari određuje, dakle, sužavanjem i širenjem regulira otvor, odnosno širinu zjenice. Svjetlost u fotoaparatu pada na senzor i tu se potražuju elektroničke ćelije, kao što se u ljudskom oku, kao što u ljudskom oku svjetlo spada na mrežnicu gdje se nalaze fotoreceptori i gdje se stvara osjet. Na kraju, dobivenu sliku fotoaparata tek vidimo na zaslonu iza, kao što kod čovjeka se slika stvari i predočava tek u zatiljnu mrežnju velikog mozga. I na kraju zadatak sa grafičkim prikazom koji glasi: na grafu je prikazana gustoća čunjića po kutu udaljenosti od fove, odnosno od žute pjege. Promotrite grafički prikaz i odgovorite na pitanja. Gdje se nalazi najveći broj čunjića po milimetru kvadratnom? Dakle, u ovom zadatku traži se mjesto, a mjesto je određeno osi apsise koja zapravo pokazuje kutnu udaljenost od žute pjege. I ako promotrimo krivulju, vidjet ćemo da je maksimum krivulje upravo na 0 stupnjeva od žute pjege, odnosno u samoj žutoj pjegi. Koliko čunjića ima na tom mjestu? Broj čunjića po milimetru kvadratnom, o broju čunjića po milimetru kvadratnom nam govori os ordinata. I kad vidimo gdje je maksimum te krivulje, on upravo pokazuje 140.000 čunjića po milimetru kvadratnom. Znači, u tom mjestu, na 0 stupnjeva žute pjege, nalazi se 140.000 čunjića po milimetru kvadratnom. Bili opazili mušicu da nam se pojavi u vidnom polju pod kutom od plus 17 stupnjeva udaljenosti od žute pjege, ako gledamo samo tim okom? Pokušajte objasniti zašto. Ne bi opazili, jer pred tim kutem nema fotoreceptora, nema niti čunjića, niti štapića. I pred tim kutem je u stvari slijepa pjega, to jest mjesto ulaska vidnog živca u oko. Dakle, konačni dio slike oka po tim kutem na kraju ne percipiramo, pa ne bi mogli percipirati niti tu mušicu. To je sve od ove lekcije. Zahvaljujem vam se na pažnji i na suradnji i ostanite zdravi. Lijepi pozdrav!